Kada ja govorim o istrijanizaciji, onda mislim prije svega na te međuetničke odnose. Nama se nije dogodilo kao u jednome Splitu, čitao sam nedavno Ivančića, Viktora, bivšeg glavnog urednika, ako se ne varam, Ferala, da iz ovoga grada tamo negdje u periodu 1991. do 1995. taj grad napustilo negdje oko 8000 ljudi koji su živjeli u takozvanim vojnim stanovima, koji su bili nota bene lojalni građani iz Splita i Republike Hrvatske. Kada bi netko u Istri pokušavao bilo koga izbaciti na ulicu, onda bimo mi došli, sjeli na stepenice, pa da vidim toga bilo u maskirnoj uniformi ili policijskoj uniformi koji bi se usudio nekome učiniti zlo. Ali zato isto tvrdim da istarske prostore nije nitko napustio. Rekoh malo prije, nama je stopa nezaposlenosti danas negdje oko 6%. Nama su veliki sustavi stabilni. Devizne likvidnosti Republike Hrvatske više doprinosi Istra danas no što je Hrvatska kada je bila u sklopu ex-Jugoslavije sa svoja 4,5 miliona stanovnika. Danas Istra ima negdje oko 50 tisuća birača, više no što ih je imala 96. godine.